Ja nikad nisam voljela taj izraz zdrava prehrana. Za mene može biti neka pravilna prehrana za neku osobu, ovisno o njegovo dobi, stanju organizma, aktivnostima koje se u tom trenutku bavi, to se može reći pravilna prehrana. Ono što mi zovemo zdrava ili nezdrava prehrana, zamisli sad mi ti nabrojiš 4-5 stvari i koje bi ti rekao 100% nezdrava prehrana. Samo ih zamisli, možemo ih i tu nabacati. Ajde. Ajde. E, znači, zdrava pre, nezdrava prehrana, loša namirnica, ja bih rekao prvo, ne znam, šećer i slatko. Rekao bi nešto visoko procesuirano, kao neki čipsevi. Dobro. E, rekao bi nekakav fast food, po, poput hamburgera. Hamburgera. U, luksuz. Da, da dalje, dalje. Da, sve, neke ja što... stvari. Onda bih rekao, Mozak mi loše radi danas. <laughs> Dobro, nema veze. Samo što bi ti palo na pamet. Znači, ne, uvijek će svi isto reći. Pa, nešto možda ne, konzervirano. konzervirano. Uglavnom sve što je visoko procesuirano. Nekako da. Na pamet. da. A sad zamisli da to što ti sad nabrojiš, predamnom, serviraš ljudima koji nemaju šta jest u Africi. Jel bi oni to pojeli ili ne bi? Apsolutno da bi. Jel bi ih to spasili od smrti? Bi. bi. Prema tome, moramo biti mi realni. Ne smijemo stavljati granice, mitove, biti razmaženi s nekim stvarima. Prvi, prvu stvar koju sigurno trebamo svi razumjeti da možemo apsolutno pojesti se. Naš organizam može gotovo sve razgraditi. To, nije mit, to je istina, tvoj organizam ne razlikuje da li je nešto proizvedeno organski ili je nešto proizvedeno na procesuirano, kao što ti kažeš, konzerve, što fali konzervama, najskuplje konzerve koje se mogu kupiti po Portugalu po Španjolskoj su već ready made za neke skupe obroke za neke skupe restorane tamo konzerviraju apsolutno sve u recimo fermentirani proizvodi koji se prodaju po Japanu koji se prodaju u Južnoj Koreji to je sve napravljeno da što prije takva namirnica dođe sigurna i da se ništa s njom ne desi, da nemamo okvarenja, da nemamo kontaminacije na stol. Mislim, zbilja ljudi razmišljaju na način kojim je više imputiran od onoga što čuju stalno, nego da logično misle o tome o čemu se zapravo priča. Ili čips. Čips može biti svakakaj. Meni je najveći problem kod čipsa sol. Sol. Ali krumpir pojesti, pa na kraju krajeva, kuhani krumpir, običan, kažu zdravije, pa naravno da je zdrav, ali on je čisti škro. A imate ljudi koji izbjegavaju bilo kakve ugljikohidrate. Bježe od ugljikohidrata da on, ne vidim tijelo, ni krumpir, ni mahunarke, ni kruh, ni ništa. Čime će to svoje tijelo, odnosno, drugi organizam koji živi u nama i o kojem ćemo možda popričati nešto. Prvo, mislim da je hrana koja se stavlja na stol i koja bi mogla biti po svim principima za svih prihvatljiva i nazovimo lagana, dobro probavljiva. Vrlo jednostavna za pripremu i nije skupa, to je jeftina hrana. Ne mora biti skupa, ne, ne mora biti ogromna količina nečeg egzotičnog na hrani da bi mi tu gra, hranu proglasili zdravom. Dovoljno je jedna žlica nečeg, recimo maslinovog ulja, ako već je ono tol toliko skupo. Ali kod ka, kaže da sve ostale stvari ne mogu doprinijeti da mi dobijemo dobre masnoće. Tako da za svako ulje kad pogledaš suncokretovo ulje. Ima u sebi jednu kiselinu koja smanjuje signalu, signale u našem organizmu koji ti ne dozvoljavaju da imaš osjećaj sitosti. Znači upotrebiš suncokretovo ulje ili suncokretove sjemenke, smanjiš ti se nivo prekomjernog leptina koji ti kruži u tvom tijelu koji se generira u masnim stanicama. I lakše onda možeš spoznat osjećaj sitosti i prestati jesti. Isto tako, tako jednu stvar možeš dobiti i ako jedeš meso od kopitara. Neću sad nazivati, ali ne, ne moramo, ili kad kažu nemoj meso. Znaš se meso od kopitara, ima tu i to osobinu da može djelovati na bolje osjećaj sitosti. Meso od svinjetine ne jest. Zašto? Ima puno karnitina kupuju karnitinu u ljekarni ili u teretanama da bi dobili taj sklop par proteina, par aminokiselina za jačanje mišićne nekakve spremnosti, bolju oksidaciju masti. Ima ga u svinjetini. Piletina, najlakše probavljaju proteini. Obična pastrva, najbolja namjernica za rekovalesente. Je ona skupa? Nije. A da ne govorimo o sardelama, o bilo čemu. To su, to su stvari koje ne moraju biti skupe. Sardine koje su u konzervi su odličan proizvod. Jer ti dobiješ sve u jedno. Ne vole ih svi. Ja znam da je to više manje prehrana primorskog dijela Hrvatske. A kad pitaš djecu u našem kontinentalnom dijelu Hrvatske da li jedete ribu? Da, da. Pa kad tunu na pici? Evo, to je sve što oni znaju od ribe. Tako da jednostavno treba biti ono što bi se reklo s nogama na podu i pomno pratiti logiku potrebi. Svi smo mi dovoljno inteligentni i jako sposobni sami sebi servirati tanjur. Kao prvo, počnemo servirati manje porcije. Manje nego što mislimo da nam treba. Osjećaj sitosti se javlja 20 minuta nakon što nešto pojedeš. Prema tome, jesti malo, ne mora se niti jesti svakih par sati. Male bebe moraju, to znamo, ali jednostavno jesti malo, racionalno, nikad biti presit, ali ne odricati se ničega.